Ovaj trik na kalkulatoru ti profesori nikad neće reći. Svi dobro znamo da kalkulator može riješiti kvadratnu jednadžbu, ali može nam riješiti i kvadratnu nejednadžbu. Znači istisnemo ovaj meni, odemo 2 puta dolje i 2 puta desno da dođemo do ovih inequalities, stisnemo jednako i sada odaberemo polinom drugog stupnja, znači stisnemo 2 i ovdje moramo odabrati kakvu nejednadžbu želimo rješavati, odnosno kako izgleda ovaj naš znak nejednakosti. Pa evo mi ćemo za primjer uzeti nejednadžbu x na kvadrat minus x minus 6 je veće ili jednako od 0, pa će nam ovdje znači trebati ova opcija pod 3. Evo to stisnemo i sada samo upišemo brojeve koje se nalaze znači ispred x na kvadrat, to mi je jedinica, ispred x je minus, pa ćemo napisati minus 1 i ovaj broj koji je sam je minus 6. Nakon što to sve utrpamo unutra, jednostavno stisnemo jednako i kalkulator nam odmah izbaci rješenja. Evo ovdje vidimo da piše da nam je x manji ili jednak od minus 2, a veći ili jednak 3. Evo i samo uz pomoć kalkulatora smo riješili ovu kvadratnu nejednadžbu, tako da hvala gospodinu Kasiju. A ako trebate nekakvu drugu pomoć za školu, možete otići na Gradivo.hr i zahvaliti nam se poslije.